Sanja, izabrani ste u središnji odbor Europske pučke stranke u parlamentarnoj skupštini Vijeća Europe. Zasigurno veliko priznanje. Možete li našim gledateljima objasniti što ćete konkretno raditi tamo? Koje su vaše obaveze? Pa evo, jesam, to je bilo prije nešto više od mjesec dana u Strasbourgu. Inače sam kao voditeljica izaslanstva Hrvatskog sabora u Vijeću Europe nastojala nekako da se ipak tamo pozicioniramo kao izaslanstvo, kao Hrvatski sabor i kao Republika Hrvatska, obzirom da nas u svibnju očekuje i predsjedanje parlamentarnom skupštinom. Ono što možemo zapravo tamo raditi, to je naravno na jačanju diplomatskih odnosa Republike Hrvatske i ostalih zemalja članica Vijeća Europe, ali naravno i na unapređenju argumenata i interesa Republike Hrvatske. Imali smo nedavno tamo i raspravu o Bosni i Hercegovini, očekuje nas izvješće i Odbora za monitoring o Srbiji. Tako da je jako dobro da sudjelujemo u svim tim raspravama. Inače sam se kandidirala unutar svoje grupacije Europske pučke stranke i evo uspjela proći, pa sam tim više zapravo bliže toj nekoj europskoj politici. Očekuje vas puno posla. Koliko ćete tamo boraviti? Pa očekuje me dosta posla, međutim već sam prilično na to naučila. Vijeće Europe zasjeda po godišnjim dobima, rekla bih. Sad me u četvrtom mjesecu očekuje proljetno zasjedanje u Strasbourgu. Odbori Vijeća Europe održavaju se po raznim europskim gradovima, ali kažem, nije loše da Hrvatska ima takav način sudjelovanja i da je uvijek bliže zapravo svim temama koje se u Europi raspravljaju. Vezano uz Bosnu i Hercegovinu, parlamentarna skupština je usvojila rezoluciju kojom se nastavlja nadzor nad tom zemljom, posebno zbog nedostatka napretka na području ustavne reforme te reforme izbornog zakona. Vi ste svojevremeno isto izjavili kako se zalažete za veću ravnopravnost Hrvata u Bosni i Hercegovini. Pa naravno, mi držimo da hrvatski narod nema svoje zasluženo mjesto unutar Bosne i Hercegovine. On je jedan od triju konstitutivnih naroda, kako inače i piše u Ustavu Bosne i Hercegovine, i naravno da se zalažemo za jednakopravnost svih naroda. Kako to popraviti? Mislim da je izborni zakon ključna promjena do koje treba doći, da jednostavno svi imaju pravo na svoje predstavnike u jednakoj mjeri, a ne na način na koji se čujemo predlaže da se mogu birati po različitim sustavima iz različitih kantona, kako oni to nazivaju. Jednostavno, Hrvati se moraju tamo izboriti za svoje mjesto, a mi im u tome moramo pomoći. Jeste li do sada već nešto pokrenuli po tom pitanju? Pa jesmo, evo ja sam i gospodin Stier, gospodin Hajduković, koji su u mom izaslanstvu u parlamentarnoj skupštini, smo se javili na plenarnoj sjednici na Vijeću Europe i govorili o tim pravima i nastavit ćemo to raditi i dalje. Inače smo u bliskom kontaktu i sa izaslanstvom Bosne i Hercegovine u parlamentarnoj skupštini. Iznimno nam je drago da je gospođa Dunja Mijatović izabrana za povjerenicu za ljudska prava u Vijeću Europe, koja dolazi iz Bosne i Hercegovine, i mislim da će i njezino imenovanje itekako doprinijeti tom poštivanju zapravo ustava države. Vratimo se na aktualnu temu, to je kurikularna reforma, o njoj se već priča dulje vrijeme. Na jesen bi trebao krenuti pilot projekt u 60 hrvatskih škola. Je li kasno malo za to? Je li to trebalo već davno prije biti gotovo? A obzirom da imamo već dugo najave kako će krenuti se s reformom, uvijek nam se čini da nismo dovoljno učinili za našu djecu i za mlade ljude, da ih nismo dovoljno pripremili za tržište rada. Evo i u Dubrovniku će uskoro početi nova turistička sezona, a bit će sigurno nedostatka radne snage, i to posebno što se ovdje tiče našeg grada u turizmu. Ne znam što bi vam točno tu odgovorila, znam iskustvo ostalih europskih zemalja. U Poljskoj je primjerice trebalo 13 godina da se implementira kurikularna reforma u sustav obrazovanja. Ministrica je najavila da će eksperimentalno ići u 60 škola, međutim još do danas ne znamo koje će se sve škole javiti i koliko će ih se uopće javiti na takav natječaj. Mi smo nažalost imali prilično neuspješne programe eksperimenata, kao što su bili zdravstveni odgoj i građanski odgoj, koji nisu do kraja zaživjeli u našim školama. A tko je za to kriv po vama, što to nije zaživjelo? Pa reći ću vam nešto. Mi imamo jedan sustav koji je, ja ga ne mogu nazvati lošim. Naši učenici, naši studenti, a pogotovo poslije akademski obrazovani građani, ne možemo reći da su loše obrazovani, niti da oni ne konkuriraju čak i na europskom tržištu. Međutim, neko novo doba i ulazak Hrvatske u Europsku uniju zahtijeva određenu modernizaciju sustava obrazovanja.
Ja vam moram reći da sam osobno uvijek za to da se ojačava ljudske kapacitete, da ravnatelji, nastavnici će biti nositelji kurikularne reforme i mora se raditi na jačanju njihove pozicije i financijske i ljudske ako hoćete, a mora se ponajviše raditi na njihovoj edukaciji. Bez dovoljne motivacije ljudi u samom sustavu reforma nikad se neće moći u dovoljnoj mjeri provesti. Vidim da se ide na... razgovara se o informatizaciji, digitalizaciji i tako dalje, međutim... Nije to jedino kurikularna reforma, znači ta informatizacija, čipovi, to je nešto puno više? Nikako. Nikako. Ja mislim da prvo našim učenicima treba uopće promijeniti sustav učenja. On mora biti više analitički, više kritički, ne toliko ex katedra i ne... Možda više praktičnog nekog rada, manje teorije. Tako je. Recimo, to nam fali. Tako je. Vi znate da smo mi u Saboru prošli tjedan u drugom čitanju donijeli zakon o strukovnom obrazovanju, međutim, ta reforma strukovnog obrazovanja je velika i značajna podloga za implementaciju kurikularne reforme. Ono što mi se, nažalost, čini, što sam i samoj ministrici rekla u Saboru, to je da sve zakone koje dolaze iz Ministarstva znanosti i obrazovanja još uvijek promatramo kao otoke. Mislim da bi ih trebalo nekako objediniti, povezati i u tom smislu očekujemo krovni zakon u raspravi u Hrvatskom saboru, to je zakon o odgoju i obrazovanju. Nedostaje nam još uvijek jedan popis zanimanja, nedostaje nam zapravo pregled stvarnoga stanja. Strukovno obrazovanje je ključ reforme, zato što učenike treba vratiti u strukovne škole. Nekako su nam malo pobjegli. Danas kao da nije baš popularno upisivati ta strukovna... Svi žele biti u gimnaziju. Tako je. Nije popularno upisati ta strukovna zanimanja. Učenike na to treba potaknuti, a možemo ih potaknuti jedino ako im osiguramo dobre uvjete u tim školama. To je dakle opremljene laboratorije, opremljene praktikume, učionice i naravno dovoljan broj gospodarstvenika koji će biti licencirani da mogu mentorirati te učenike i zapravo ih pripremiti konkretno za tržište rada. Puno nas posla očekuje oko kurikularne reforme i uopće reforme obrazovanja, ali evo, vjerujem da će ova vlada... Mislite li da se politizira ta kurikularna reforma? Pa u dijelu da. U dijelu da, sigurno. I s jedne i s druge strane, rekla bih ako tu možemo govoriti o stranama, što mi je jako žao. Kurikularna reforma je zapravo jedan, upravo je to jedan prostor u hrvatskoj politici gdje se treba postići konsenzus. A privatizira li je HNS? Svojevremeno se u medijima provlačilo to pitanje o privatizaciji HNS-ovoj kurikularne reforme. Pa mislim da je to bila jedna njihova politička nespretnost i da su svjesni da niti jedna stranka ne može prisvajati kurikularnu reformu. Ona se tiče svih građana i zapravo dotiče se svih sfera u državi. U kakvim se odnosima sa ministricom Divjak, je li komunicirate? Da, u korektnim, naravno, vidimo se na saborskim odborima, na sjednicama i... Evo, nastojimo nekim svojim konkretnim, argumentiranim i stručnim prijedlozima, nikako politikanstvom, unaprijediti te zakonske prijedloge. Gostujući u jednoj televizijskoj emisiji kazali ste kako ćete predložiti da problem usamljenosti uđe u obrazovnu reformu. Evo, problem usamljenosti je nešto o čemu se rijetko govori, a to je među nama. Tako je. Moram vam reći da sam... tijekom svog mandata u gimnaziji Dubrovnik, ravnateljskog i naravno nastavničkog, upoznala se sa puno problema naših učenika, njihovih roditelja. Djeca nisu uvijek spremna na razgovor, na komunikaciju, međutim vi kao odrasla osoba i kao pedagog u prvom redu morate se nekako spustiti na njihovu razinu i naći taj komunikacijski kanal prema njima. Djeca su danas izložena i društvenim mrežama i svim onim sadržajima kojima zapravo ne bi često trebala biti izložena i kao što znamo vrlo malo komunicira između sebe, a pogotovo sa starijima. U tom smislu nekako mi se čini da smo izostavili negdje tu ljudskost i tu razinu socijalizacije i evo zato sam to rekla, ali to naravno nije jedini problem koji treba. Nikako taj sustav obrazovanja ne treba promatrati kao izoliran, nego sustav odgoja i obrazovanja. To je dakle jedna šira društvena problematika. Jeste li se vi susretali sa primjerima nekima te usamljenosti, je li bilo? Jesam. Imala sam učenika koji više mjeseci nije izlazio iz svoje sobe, učenika koji zbog neke želje za usamljenošću, izolacije nisu dolazili u školu itd. itd. Imali smo dosta tih nekih kontakata sa strane kako bismo ih ponovno privoljeli da uđu u sustav škole, da se druže sa svojim vršnjacima.
Moram priznat, kad me pitaju nedostaje li mi zapravo škola i učenici i sve to što sam dotad radila, da stvarno nedostaju. Volim taj rad s mladim ljudima i mislim da i na nama, odraslima koji smo u stanju obavljati neke javne dužnosti, da prvenstveno pomažemo mladima. Super. Vratili ste se u saborske klupe, ovo vam je drugi mandat. Neka razlika između prvog i drugog mandata, ima li razlike? Pa ima razlike, moram priznati. Sad je ipak to stabilna vlada, stabilna većina, ne bavimo se tim nekim turbulencijama koje su nas mučile u prvom mandatu, ali naravno mi se čini da je time i odgovornost veća. Imamo većinu od 78 zastupnika u Hrvatskome saboru, što iziskuje našu punu koncentraciju, dolazak na sve saborske odbore i konkretne zapravo rasprave u kojima prezentiramo sve ono što vlada želi provesti. Nekako je u javnosti među građanima percepcija kako saborski zastupnici ne rade dovoljno, ne dolaze, a primaju velike plaće. Evo, vaš komentar. Ima li u tome istine? Pa moram priznati da mi je to iznimno žao. Ne treba lagati, mislim, imamo zaista plaće koje su iznad hrvatskog prosjeka. Međutim, te plaće su znatno manje od zastupnika u članicama Evropske unije, pa i u Kanadi gdje sam bila, konkretno u njihovom parlamentu, i višestruko manje. Moram priznati da je posao saborskog zastupnika, naravno ako ga želite obavljati odgovorno, iznimno zahtjevan, da ste često izloženi, gotovo svakodnevno, i medijima i povećalom javnosti, da ste u neprestanoj osjetljivoj komunikaciji političkoj, socijalnoj, da morate biti jako angažirani u saslušavanju, primanju ljudi, osjetljivi na njihove probleme, uostalom zato ste izabrani u parlament, a s druge strane nekako prezentirati politiku stranke koju zastupate u Saboru. Ja konkretno vodim i zahtjevno izaslanstvo, očekuje nas dakle predsjedanje Hrvatske vijećem Europe, pa i tu imamo doslovno nekog operativnog posla. Još traju pripreme? Pa traju pripreme u suradnji sa Ministarstvom vanjskih poslova i pripremamo tu agendu predsjedanja. Hrvatska će i također u jednom osjetljivom razdoblju za Evropsku uniju predsjedati i Unijom. Iza toga rekla bih da je ovo... Jesmo li sposobni za to? Pa mislim da jesmo. Mislim da jesmo. Mi iza sebe i već sad imamo višegodišnje članstvo u Uniji. Imam ideju prije tog predsjedanja Vijećem Europe pozvati veleposlanike zemalja koje su predsjedale prije nas, koje će predsjedati iza, da malo podijelimo ta iskustva. I evo, kažem, ako želite svoj posao raditi kako treba, dosta je zahtjevan. Neki dan je bilo veselo, ako možemo to tako reći, u Saboru 24 sata se zasjedalo, jeste bili tamo? Jesam, bila sam do 3 sata ujutro, onda sam malo pošla i u 8 se vratila. Upravo je ta rasprava o poslovniku i izmjenama poslovnika Hrvatskog sabora dokazala koliko je potrebna promjena poslovnika. Zaista te stanke koje su obilježile ovaj saborski mandat neprestane, ja ne kažem da ne treba govoriti o svim problemima građana, međutim to je zaista jedno gubljenje vremena. Mislite da se skače s teme na temu, što je bespotrebno? Naravno, ne samo što se skače s teme na temu, nego određeni zastupnici kako bi prikupili političke bodove, repliciraju jedni drugima unutar istoga političkog kruga, što mislim zaista da je bespotrebno, troši se vrijeme na tolike silne replike. Baš smo pogledali statistiku ovoga koja je bila poražavajuća u smislu da je bilo ne znam koliko tisuća replika, a svega 600 i nešto pojedinačnih rasprava. Vi kad imate pojedinačnu raspravu, vi za nju se morate pripremiti, morate iznositi argumente, činjenice, a ne u tim replikama odgovarati jedni drugima i zapravo proširivati teme koje ne zanimaju naše građane. Tu često dođe i do verbalnih sukoba pa i do prepucavanja, što u biti ne priliči jednoj takvoj instituciji kao što je Hrvatski sabor. Vidimo stalno je aktivan Pernar, Bulj, u biti uvijek su jedni te isti koji se svađaju oko bespotrebnog. Tako je, nažalost svjedočimo jednom srozavanju komunikacije u Hrvatskom saboru, što mi je iznimno žao. Zaista mislim da ima zastupnika koji imaju što za reći, koji dolaze iz određenih područja, koji su stručni za područja za koja su na čelu koji su odbora u Hrvatskom saboru, i takva jedna komunikacija koja je zapravo čisti populizam ne doprinosi kvaliteti rada Hrvatskog sabora. Zanimljivo je da je ista stvar i sa gradskim vijećem. Vi ste bili evo i u gradskom vijeću, ista je situacija, znači raspravlja se konkretno o jednoj temi, a onda se pređe na nešto sasvim treće. Fali li vam gradsko vijeće? Evo.
Pa ne znam što bi rekla, pratim politiku na lokalnoj razini. Nije bilo loše, ja sam imala i dobre odbore unutar gradskog vijeća i dobru komunikaciju sa vijećnicima. Mislim da je ipak sad to malo bolje u gradskom vijeću, da se ipak to malo stišalo i smirilo, da postoji konsenzus oko važnih stvari u gradu, što je jako važno. A s druge strane, bitno je zapravo i to vođenje gradskog vijeća. Mislim da predsjednik, kao što i predsjednik Hrvatskog sabora, jako puno diktiraju u tempu i u načinu komunikacije. Vratimo se opet na Hrvatski sabor. Zalažete li se za Dubrovnik i na koji način, na koje probleme se posebno osvrćete? Naravno, u svakome zakonu pokušavam naći ono što se tiče moga grada. Sad u zakonu o strukovnom sam baš ministrici kazala kako se predviđeni su otvaranje centara kompetentnosti, što bi trebale postati strukovne škole. Meni bi bilo žao da u Dubrovniku ti centri kompetentnosti ne budu izravno vezani za turizam i da ne budu zapravo jedna mala proizvodnja kvalitetnih turističkih kadrova. Ja vjerujem da će se to dogoditi i inzistirat ću zaista na tome. Mi imamo i danas kvalitetnu i odličnu turističku školu i neka učilišta i sveučilišta koja zapravo educiraju naše ljude za rad u turizmu. Naravno, govorimo uvijek o toj prometnoj izoliranosti. Evo, vjerujem da će sad nakon odluke DKOM-a i krenut radovi na Pelješkom mostu, o završetku projekta zračne luke, uvijek isto. Vjerujem da će mandat ove vlade zaokružiti te velike projekte za grad Dubrovnik. Ono što mi je iznimno drago je da smo uspjeli jedan važan politički odbor Vijeća Europe dovesti u Dubrovnik. On će se sjedati u studenome mjesecu. Možete li nam malo konkretnije, evo? Mogu. Dakle, u okviru hrvatskog predsjedanja Vijećem Europe jedan ćemo odbor održati u Dubrovniku. Tu će doći ljudi iz političkog odbora Vijeća Europe. Imat ćemo priliku iznijeti sve ono što se tiče našega grada, upoznati ih s gradom i nekako se na taj način prezentirati. S druge strane, komuniciram sa ravnateljima kulturnih ustanova. Folklorni ansambl Linđo će biti u programu Ministarstva kulture i predstavit će se u Strasburu, također za vrijeme našeg predsjedanja. Evo, uvijek mi je drago nekako kad mogu vrata Dubrovniku otvoriti negdje u Zagrebu, ne samo ustanovama, institucijama, nego i ljudima pojedinačno. Komentirajte mi rad gradonačelnika Mata Frankovića. On je tu nekih pola godine na čelu grada Dubrovnika. Mislite li da dobro obavlja svoj posao? Pa mislim da je Mato krenuo putem osluškivanja građana, da sluša dovoljno taj impuls i da na taj način radi. On je vodio, kao što znate, gradsko vijeće, tako da sigurno ima iskustvo i znanje otprilike što je bilo. Sigurno nije bilo lako preuzeti grad, ali evo, kao što vidimo, on dosta dobro radi svoj posao. Naravno, treba pustiti još neko vrijeme. Utoliko, naravno, što ima i sve razine, rekla bih, upravljanja od županijske i državne i mislim da je zaista uspješan u tom poslu. Jedan od kapitalnih projekata koji je važan za razvoj krajnjeg juga, odnosno Dubrovačko-neretvanske županije, je svakako projekt Pelješkog mosta koji se poteže već sigurno nekih desetak godina, znate i sami. Kad će biti gotova ta saga oko Pelješkog mosta? Vidimo sad da je pitanje ovih žalbi, da će taj žalbeni postupak biti riješen tek za 2 do 3 tjedna. Nekako građani gube volju, čak misle i da neće doći do te realizacije kako je krenulo. Stala žalba na žalbu. Ja vjerujem da hoće. Ja vam moram priznati da sam ja to uzela kao da je to neki ad acta, projekt koji je riješen. Vlada, to je ključni projekt, ne samo ovoga grada, županije, nego i vlade Republike Hrvatske. Ona se opredijelila za to, ali se opredijelila i Evropska unija, što je najvažnije. I zaista nema razloga nakon što prođe taj žalbeni rok da se ne krene s radovima. Ja razumijem da je strpljivost pri kraju, evo i sama zapravo prolazim te muke prometne izoliranosti svaki tjedan gotovo. Evo, moramo biti još malo strpljivi. Koliko je to još malo? Evo, uvijek političari kažu još malo, a to još malo se protegne na 10 godina. Znam, evo, čim se dobilo odobrenje za ta sredstva, vi znate da je Ministarstvo prometa krenulo u realizaciju tog natječaja. Dogodilo se da je natječaj prvi put poništen, drugi put su bile ove žalbe. Evo, ja vjerujem čim prije, ne mogu sad, ne radim u tom resoru da mogu točno odgovoriti, ali vjerujem. A brza cesta Dubrovnik, zračna luka, to nam isto? To je jedan ključni projekt koji je
ucrtan zapravo u planove ovoga područja od 70. godina, kao što sam gledala. I ne treba obećavati da će to biti brzo, ali evo, vjerujem. Mnogi su obećavali, pa tako na je, kraju. Tako je. Ključno bi bilo povezati luku Dubrovnik i zračnu luku. To je jedan koridor koji nam ljeti svima zapravo stvara probleme. Ne samo to, nego smo zapravo glavna cesta prema Crnoj Gori, Albaniji i dalje. I evo, vjerujem da će se i to riješiti. Prokomentirajte mi malo, kad smo već pošli do Konavala, spor Hrvatske i Crne Gore po pitanju Prevlake. Ja zaista nemam puno tu što komentirati. Zna se da je Prevlaka hrvatski teritorij, zna se gdje je kopnena, gdje je morska granica. Ja zaista vjerujem da tu neće biti problema, tim više što je i Crna Gora ušla u NATO savez, gdje smo i mi sami, pa vjerujem da postoji obostrani interes da se taj problem riješi. Ipak, opet, s druge strane, često dolaze provokacije, isto kao što dolaze iz Bosne i Hercegovine po pitanju Pelješkog mosta, vidjeli ste sami. Jasno, dolaze provokacije. Prevlaka je jako važan, ne samo turistički kompleks, nego je važan i u tom geostrateškom smislu. I Hrvatska tu ima čvrste i čiste stavove, kao što znate. Vjerujem da će se i to riješiti, ako ne bilateralno, onda uz pomoć neke međunarodne arbitraže. Krenimo malo na dubrovačko područje, na projekte koji su važni za grad Dubrovnik. Evo, pročistač za vodu. Mislite li da je realno da će on biti gotov do 1.6. kao što je obećano? Evo, opet nam se voda zamutila, pala je kiša, Ombla je zamućena, građani ne mogu piti vodu. Veliki je zaista to komunalni problem, ne samo da ga imaju građani Dubrovnika, nego mi se žale i zastupnici i građani grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije. Evo vidim, pročitala sam da su radovi pri kraju, zaista vjerujem da će ta realizacija biti pogotovo do početka lipnja. A evo recimo što se tiče Belvedera, tu su se žalili i arhitekti, žale se Srđevci. Znate što, najlakše se stalno žaliti na neke projekte. Ja, dok sam sjedila u gradskom vijeću, mi smo donijeli taj plan i donijeli smo nekakav okvir koji bi trebao pomoći da ta investicija krene u svoju realizaciju. Iskreno vjerujem da će se to dogoditi čim prije. Mislim, zaista nije lijepo vidjeti jedan onakav hotel na kraju grada, na onakvoj poziciji. Nekako imam osjećaj da se bespotrebno ponekad bunimo. Htjeli bismo investicije, htjeli bismo radna mjesta, Dubrovniku je potreban svježi kapital, nije dovoljno ovo što imamo, potrebno je otvaranje radnih mjesta za mlade ljude i ne treba se toga uvijek bojati. Nisam protiv toga, nisam protiv investicija, ako su oni naravno u okviru naših prostornih planova, naše infrastrukture i svega onoga što jest, ali to se zaista može dogovoriti i ne treba kočiti takve neke projekte. Vidjeli ste nedavno u medijima je osvanulo kako je Franjo Pašalić osvijetlio marinu neonskim bojama. Gradonačelnik Mato Franković izašao je s poprilično teškom izjavom da nije tolike štete rat učinio kao što je Franjo Pašalić. Evo, kako, jeste vidjeli? Jesam, vidjela sam. Međutim, moram reći da su to, nažalost, post festum razgovori. Što je napravljeno, je napravljeno. Neću ulaziti u ljude koji su donosili odluke o tome, ali zaista mislim da, evo, nadam se iskreno da će se nekim dijalogom moći doći do nekog kompromisnog rješenja. Ondje na području, što mislite? Kad je prostorni plan ucrtao, očito da je bila potrebna, samo kako je ona trebala izgledati, što se s njom trebalo događati, evo. Imate raznih primjera zapravo Građani dosta negoduju da je kič ogroman. Ja se slažem. Jeste vidjeli? Da je vanjski kič, ja se s time slažem. Što će ona donijeti gradu, hoće li ona zaista opravdati svoju isplativost u nekom ekonomskom smislu i otvaranju radnih mjesta, iskreno se nadam da barem to da. Što se tiče golfa na Srđu, investitor definitivno neće graditi. Što mislite o tome, tužit će Republiku Hrvatsku? Već je, koliko znam, mi smo u postupku arbitraže, to su ogromni iznosi. Koliki su to iznosi, jel znate od prije? Čini mi se oko pola milijarde eura da se o tom iznosu radi. To je ogroman iznos. Ja ne mogu kazati ništa definitivno, jer nisam razgovarala, niti sam u kontaktu s investitorima. Ali ja vam otvoreno i jasno kažem, ja nisam protiv tog projekta, niti sam bila, niti ću biti. Ako je on, opet kažem, u okvirima naših prostornih planova i naravno da ne ugrožava
onu osnovnu vizuru grada kakva jest. Opet vam ponavljam, mislim da gradu je potreban svježi kapital, ali zdravi naravno kapital. Ne nešto što će vući sa sobom repove. U tom smislu mislim da ima prostora za dijalog daljnji i ne mislim da niti jedna strana tu treba se ukopavati u rovove i postajati neprijateljska, jer nam to nikome nije u interesu. A tko je po vama kriv za ovu cjelokupnu situaciju s golfom na Srđu? Za ovu cijelu trakavicu koja se već godinama povlači? Naravno da postoji odgovornost. Postoji odgovornost svih, tu je, znate sami da je upletena i država i više ministarstava i lokalna razina, ali i investitor. I kažem, mislim da je uvijek rješenje sjest za stol, razgovarati, naći jedno kompromisno rješenje, jer neće biti dobro rješenje niti da Hrvatska država plati tu štetu, to nikako, a nije rješenje niti da taj prostor ostane drukčiji od onoga kako je zamišljen ipak u planovima. Tursko-francuski konzorcij će također ići, navodilo se u arbitražu po pitanju luke, tako je. I tu imamo probleme. Ono što zapravo uvijek razmišljamo, pogotovo kad obavljate jednu javnu dužnost u državi, to je da bi dobro bilo da je to hrvatski kapital. Ja se nadam da će Kome bi vi dali taj dio? Pa evo, upravo to kažem. Ja se iskreno nadam da će se u tom smjeru razmišljati, da ćemo nekako naći snage financijske unutar hrvatskih tvrtki, da one gospodare jednim tako važnim... Netko lokalni ili na nacionalnom? Pa ja ne vjerujem da će baš lokalni moć to zatvoriti u financijsku konstrukciju, ali evo, iskreno se nadam da će neke hrvatske tvrtke tu naći interes. A što se tiče arbitraže, to nikako ne želimo. Hrvatski proračun je još uvijek nategnut i imamo toliko pametnijih stvari u koje bismo trebali ulagati, pa i primjerice u obrazovanje, nego da plaćamo takve arbitraže. Zanimljivo pitanje koje je također aktualno ovih dana, privatizacija hotela Maestral, državne hotelske kuće. Evo, ide se 8. po redu, natječaj će se raspisati za Maestrale. Što mislite o radu CERP-a? Evo, 8. put za redom raspisivaju natječaj. Pa, CERP je, kao što znate, u okviru Ministarstva državne imovine. Određeni projekti i situacije koje su se pokazale u Hrvatskoj su upravo to dokazale da je Hrvatskoj bilo potrebno Ministarstvo državne imovine. To je upravo jedan ogroman prostor za ojačavanje hrvatske ekonomije i gospodarstva i privatizaciju određenih resursa koji godinama zjape prazni. Hoteli Maestral pokazuju i sada dobre poslovne rezultate, bez obzira što su u stanju kakvome jesu, i treba čestitati zapravo svim upravama koje su tu do sad bile, koje su i s takvim kapacitetima uspjevale ostvariti pozitivan rezultat. Što se tiče CERP-a, ne mislim da je... Mislite li da oni dobro rade svoj posao? Jer evo u nekoj drugoj državi da se već 8. put zaredom raspisuje natječaj, pa to je suludo. Razumijem ja nestrpljivost građana i takvu perspektivu, međutim morate znati da se stvari na tržištu mijenjaju, da se mijenjaju vrijednosti određenih nekretnina i da se pokušava sigurno postići onaj najbolja cijena koja bi zapravo imala smisla za buduće investitore u takav jedan hotelski kompleks. Kao što znate, hoteli Maestral nisu jedini hotelski kompleks. Mi imamo problema i s Kuparima, imamo i diljem naše države ostalih kapaciteta i vjerujem da ministar državne imovine sigurno radi dobar posao, a u interesu Hrvatske države, što je najvažnije. Jeste li vi za privatizaciju Maestrala? Ne. Naravno. Recite mi, evo, studentski dom u Dubrovniku je isto projekt na kojeg se dugo čeka. Javila su se 4 ponuđača, ponudili su 4 ponude za izvođača radova studentskog doma, međutim, neće biti dovoljno novca. Evo, vidjela sam sad da je natječaj probijen za 12 milijuna kuna. Čula sam se s nekim ljudima u ministarstvu i naravno sa gospodinom Potrebicom koji je na čelu studentskog centra. Zadnja ponuda je ta bila koja je probijena za toliki iznos. Nama, bez obzira na iznose, da sad zanemarimo tu financijsku stranu koja je isto tako jako važna i ono što je grad zapravo pomogao u tom projektu sa iznosom od 30 milijuna kuna, grad bez studentskog centra ne može. Mi ako želimo ovdje mlade ljude, ako želimo da Dubrovačko sveučilište živi punim životom, za ono za što je zapravo i osmišljeno, studentski centar je jedan ključni infrastrukturni projekt.
i na njemu treba insistirati. Projekt je jako dobro zamišljen, gledala sam tu cijelu dokumentaciju. On je na dobroj lokaciji i sigurno velika zapravo pomoć gradu u smislu da on ima i svoju komercijalnu namjenu. I iskreno vjerujem da će se ta saga oko natječaja završiti, da će početi gradnja studentskog centra. Što mislite, kako bi to moglo početi? Pa evo, sad ću, jeste li u kontaktu sa voditeljem projektnog tima Potrebica? Jesam, kako nisam u kontaktu i iskreno se nadam da tih 12 milijuna kuna sad neće biti prepreka da počnemo s tim projektom. Recite mi, dugo ste bili u školstvu, u obrazovanju, nedostaje li vam rad u gimnaziji Dubrovnik, bili ste dugo ravnateljica? Svakako, često mi nedostaje, volim taj kontakt s mladim ljudima i danas sam u kontaktu sa svojim učenicima. Jedino mi je ponekad žao što mi kažu da su ostali u Zagrebu ili da idu u neke evropske gradove raditi. Voljela bih da se vrate u ovaj grad, jer grad zaista treba mlade i stručne, obrazovane ljude. Ali evo, Dubrovnik je nekako opet fokusiran na turizam, tako da nemamo razvijene možda ostale grane. Jest, drago mi je da... A i tu imamo probleme s turizmom, odnosno u sezoni pronaći... Istina, ali drago mi je da ima pokušaj u gradu nekog privatnog poduzetništva mladih ljudi. Vidimo svake godine da ipak postoji ta određena kreativnost i da ljudi pokušavaju naći mjesto na tržištu. Evo kažem, vjerujem da će se vraćati mladi ljudi sa studija u Zagrebu i da će grad ići naprijed. Znam da skačemo s teme na temu, ali evo zaboravila sam vas pitati. Veliki problem u sezoni Dubrovnika je ta zakrčenost, zagušenost kruzera. Kako riješiti taj problem? Pa evo, vidim da gradonačelnik je aktivan od samog početka svog mandata na balansiranju zapravo između te gužve, a opet i zarade. Vidim i projekt Respect the City, koji je, čini mi se, jedan sveobuhvatan projekt koji bi gradu trebao donijeti taj sklad koji mu je zaista potreban. Vjerujem da ste i vi neki dan na Hrvatskoj televiziji gledali emisiju koja je govorila o Veneciji, Barceloni i Dubrovniku. Imamo ogroman porast i gostiju od kruzera, ne možemo bez njih. Ja mislim da oni ipak donose više nego što odnose, ali potreban je definitivno jedno umjereno koordiniranje takvim dolascima brodova, koordiniranje i sa dolascima zrakoplova i ostalih gostiju. Vjerujem evo da se na tome radi i da će to ove sezone puno bolje funkcionirati. Može li se smanjiti broj kruzera ili... Pa sigurno, evo kažem, vidim da će se balansirati po jednome danu koliko će ih smjeti doći otprilike i koliko ljudi se uopće može pustiti u grad. Evo, kažem da ćemo svjedočiti jednoj kvalitetnijoj i mirnijoj turističkoj sezoni. A zanima me vaše mišljenje. Evo, ugostitelji muku muče s pronalaskom radne snage. To je iz godine u godinu sve veći problem. Kako poraditi na tome, a da ne uvozimo radnu snagu? Teško da ne uvozimo. Vi znate da Hrvatska svake godine pomalo probija te kvote uvoza strane radne snage. Ono što ja mislim, to je da ćemo morati kao država strateški poraditi na tome. Dakle, odrediti možda i neka tržišta koja će nam biti zapravo za dovod radne snage, jer država sama po sebi to očito ne može pokriti. Evo, s jedne strane mi je drago kad vidim da naši mladi ljudi iz Slavonije su u gradu, da nisu morali ići negdje vani, a s druge žao što ne moraju napustiti svoj kraj jer gore ne mogu pronaći posao. Kažem, u svakodnevnom sam kontaktu i sa zastupnicima i ljudima iz ostalih svih hrvatskih krajeva, pogotovo iz Slavonije, i mislim da će ovaj vladin projekt Slavonija zaista donijeti gore jedan iskorak, pomak u gospodarstvu, u oživljavanju toga kraja i da će se ljudi ipak pomalo i vratiti. Kad bi se taj projekt mogao realizirati? On je krenuo u svoju realizaciju, vidim da su i naši župani gore nositelji takvih projekata. Oni su inače dosta aktivni na tom području, imaju energiju, imaju entuzijazam. Evo, treba ih podržati, a vidim da ih vlada itekako podržava i evo. Slavonija je, kao što ste i sami rekli, u jako lošem stanju, opustošena je, ali evo i na krajnjem jugu imamo problem, u Konavlima stoji Konavosko polje.
Kolamonsko polje je jedan strašan problem. Je li razgovarate s višim instancama po pitanju? Razgovaramo. Donijelo je Hrvatski sabor zakon o poljoprivrednom zemljištu koji obvezuje jedinice lokalne samouprave da naprave plan gospodarenja poljoprivrednim zemljištem. Međutim, tu se ne radi isključivo o Ministarstvu poljoprivrede, radi se i o Ministarstvu državne imovine i znam da načelnik konkretno radi na tome i sigurna sam da će se uspjeti nekako razaznati zapravo te granice između privatnog i državnog i da će se to zemljište pustiti u pogon, što bi se rekao. Zanima me vaše mišljenje. Mislite li da se Republika Hrvatska, znači država, odnosi maćehinski prema Dubrovniku? Pa ne bih to rekla. Ne bih to rekla. Vi vidite da su nam ovdje gotovo na tjednoj razini dolaze ministri iz hrvatske vlade. Zauzima se dosta za Dubrovnik, nema nas gore previše, ja sam jedina zastupnica. Je li vam žao što ste jedina zastupnica u Saboru? Pa je, moram priznati da je. Jedina sam zastupnica iz Sabora iz Dubrovnika, ali imam i gospara Bačića koji dolazi iz ove županije, i ministricu kulture također, i europarlamentarku. Tako da mislim evo da nekim svojim radom ipak se uspjeva nešto pomoć i vlada sigurno skrbi o ovome kraju. To sam sigurna. Vidjet će se u ostalom po završetku tih velikih projekata. Samo treba pustiti još malo vremena. Samo treba pričekati. Tako je. Recite mi, zanimljivo je pitanje ravnopravnosti žena. Malo se dotaknimo toga. Mislite li da je dovoljno žena zastupljena, recimo ovo i u Hrvatskom saboru? Pa ne mislim. To je jedno pitanje koje se nama nekad čini dosadnim u hrvatskoj javnosti. Međutim, kako sam sad više u Vijeću Europe, vidim da je i tamo to pitanje iznimno aktualno. Naravno, uvijek nam se čini da je manje žena. Često sam znala reći da tome dijelom i žene doprinose. Moram vam priznati da sam i kao predsjednica nacionalne zajednice Katarine Zrinski imala problema s time da se žene malo motivira i aktivira, jer one zbog takve možda percepcije medija ne odlučuju se za javne dužnosti, što mislim da je loše. Žene ipak imaju jedan, čini mi se, drukčiji sustav odlučivanja, donošenja odluka, drukčiju malo komunikaciju i malo su, čini mi se, spremnije na dijalog ipak nego naši muški kolege. A politika je jedan dosta zahtjevan posao koji zahtjeva jedan puni angažman, koncentraciju. Koliko je teško biti žena u politici? Pa poprilično, ali više se ne žalim. Vjerujte mi da sam potpuno uopće zaboravim na takve stvari. Sad smo mi već prilično afirmirane u politici, u saboru, imamo zaista odgovorne funkcije. Pa vidite i u hrvatskoj vladi da je u ovom sastavu napravljen jedan priličan iskorak što se tiče broja žena ministrica. I vjerujem, u HDZ-u se zaista sad više ne osjeti ta neka bitna razlika. Kako budemo odmicali, vjerujem da to neće biti. Moram vam priznati, niti da u Vijeću Europe, ali znam ni u Europskom parlamentu, nije ta jednakost baš do kraja zadovoljena, ali idemo prema tome. A kako angažirati žene više, da se angažiraju recimo u politici, u nekim javnim nastupima? Prvo je stvar, naravno, osobnosti, karaktera, koliko ste spremni za obavljanje jedne takve javne funkcije. S druge strane, država i lokalna samouprava moraju dati jedan takav okvir. To su i socijalne mjere, naravno, i kvalitete vrtića, kvalitete radnog mjesta, omogućavanja normalnog radnog vremena, da vi imate zapravo kompletan život, jel? Što nije jednostavno, ali evo, svima nam čini mi se nekakav ritam nameće ove 21. stoljeće nam je nametlo baš jedan strašan ritam, stres i tako dalje, ali evo, nekako se balansira. Kako se branite od toga? Kako se vi branite od stresa? Pretpostavljam da imate puno posla, evo. Pa moram vam priznati da sam već sad dovoljno nekako mentalno, moram priznati, ojačala da sam prilično mirna u nekim takvim situacijama, ali to dođe s vremenom. To nije lako u početku, se malo više nervirate, sve vas muči, sami sebe tjerate i grizete kad nešto niste stigli u danu obaviti, ali nekako to ipak sjedne na svoje mjesto, jel? Uh-huh. Pročitala sam da ste alumnistica 4. generacije Političke akademije Zaklade Hrvatskog državnog zavjeta. Evo to, ne. Rijetko tko zna, o čemu je riječ? Pa ja sam završila Političku akademiju, dakle na 4. generaciji, to je već bilo ima dosta godina i sad vrlo često me upravo akademija i zaklada pozivaju da držim predavanje nekim mlađim generacijama.
To je jedno izvrsno iskustvo. Politika se nekako smatra poslom koji tako obavljate, ono, niste znali kao što ćete, pa onda to, ali nije loše se ni obrazovati za taj posao. Nisu svi niti spremni na to, ali moram priznati da je to meni bilo jedno baš izvrsno iskustvo i voljela bih da i više ljudi mladih koji se odluče se obrazuju u tom smislu. Mediji su vas nazivali crnom mambom HDZ-a. Često ste na listi najbolje odjevenih zastupnica. Imponira li vam? Pa moram vam, taj naziv uopće neću komentirati, preopasno mi se to čini malo kvalifikacija. A što se tiče tog odjevanja izgleda, moram priznati da nastojim biti pristojna, rekla bih, i prosječno u skladu sa poslom kojeg obavljam. Ne trošim previše vremena zato jer ga nemam, ali to je nekako i nekakav osobni možda izričaj, stil, svako od nas ima ga u politici, samo kad ste u takvom osjetljivom poslu onda zaista treba malo više možda i pripaziti, ne pretjerano, ali da eto budete u skladu sa poslom kojeg obavljate. Trenutno ste više u Zagrebu nego u Dubrovniku, fali li vam grad i u kojoj mjeri? Pa fali, ne mogu reći, dok sam bila u ministarstvu sam bila manje, a sad sam ipak malo više. U gradu jako volim grad i ono što mi je najdraže, moram priznati da imam i pogled na grad iz stana u kojem živim i da zaista uživam, sad možda više i cijenim i nekako doživljavam grad nego što sam to prije. Sanja, hvala vam puno na izdvojenom vremenu intervju Tjedna za Dubrovačku televiziju. Hvala vam. Thank you.